Je ovo okej? E, okej, čekaj sad. Krenuli smo ovoga, ono, jednostavno da zaokružimo cijeli grad. Napravit ćemo 360 stupnjeva u cijelom gradu. Late night show, što? To je da ono, vidjeli smo da se puno griješi u ovom gradu, pun je grijeha i došli smo ovoga čuti šta, koji su to grijesi, pa smo došli ispovjedaonu da ljudima bude lakše, da mi kažu sve svoje grijehe i onda ovoga da ja te grijehe, što sam dobra osoba, pustim u javnost i da svi malo možemo malo suosjećati sa tim grijesima i vidjeti da svi dijelimo iste grijehe. A možda zvali gospodina Andića? Da, taj ne griješi, ne.